Prema informacijama iz Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, na području mjesne zajednice Poljice Donje proglašena je epidemija enterokolitisa. Zavod je izdao posebne mjere, među kojima je i zabrana konzumiranja vode za stanovnike ove mjesne zajednice. Podsjećamo, nakon oluje i nevremena u noći sa 22. na 23. površinske vode su potopile lokalni vodovod, odakle se vodom snabdjeva 650 domaćinstava. Preko 100 mještana sa simptomima povraćanja proliva i stomačnim tegobama potražilo je pomoć ljekara. Pa prema zvaničnim informacijama koje smo dobili praktično iz službe doma zdravlja ovdje u Lukavcu, ukupno 107 pacijenata je tretirano kroz službe kako poličke medicine, tako i ovdje hitnoj pomoći u Lukavcu. Jedna osoba za sada je, nažalost, eto, zadržana na UKC-u u Tuzli. Iskreno se nadamo da će na toj cifri se praktično i zadržati kada je u pitanju, evo, ti problemi sa kojima su se susreli naši građani. S druge strane, evo, nadamo se da će i taj jedan jedini pacijent čim prije biti bolje i vratiti se svojoj kući. U svakom slučaju, jedna teška situacija sasvim sigurno koja je pogodila mjesnu zajednicu. Išli smo prema općini Lukavac, očekujemo da čim prije krizni štab, odnosno štab civilne zaštite, proglasi stanje prirodne nepogode, s obzirom da je, evo, kako već i znate, da je u mjesnoj zajednici proglašena epidemija, pa s tim u vezi vanredna situacija i priroda da se proglasi u ovoj situaciji u kojoj se našla praktično mjesna zajednica Poljice Donje. Bitno je naglasiti da su provedene protivepidemijske mjere, a za mještane obezbjeđene cisterne sa higijenski ispravnom vodom za piće. Ono što u ovim trenucima mi radimo, a radimo na dezinfekciji, naravno, samog sistema vodosnadbijevanja, radimo na dezinfekciji rezervoara, polako privodimo to kraju. Mogu kazati da vodosnadbijevanje neće biti, izvjesno je da ga neće biti do utorka. Ne vjerujem, prema ovim posljednjim informacijama, da će i utorak se pustiti sistem, s obzirom da je zaista izuzetno specifična situacija kad je u pitanju sama voda i samo tretiranje iste, kako hemijski, tako i bakteriološki. Ona mora biti praktično 100% ispravna da bi mogli sada to pustiti u sistem, s obzirom da je, eto, 107 ljudi zatrovao se od vode, pokazali su tu sada već nalazi i o tome možemo, evo, govoriti u pravom smislu te riječi. Na terenu se nalazi cisterni sa vodom, pripremili smo šleper flaširane vode, dakle kamion jedne flaširane vode koji će poslužiti stanovništvu da prevaziđe ovu situaciju, jer mještani mjesne zajednice Poljice Donje navikli su na pitku vodu iz vodovoda Vrelo. Nažalost, evo, oni će biti uskraćeni barem 10 dana. Prema nezvaničnim informacijama, do utorka će sistem vodosnabdjevanja u Poljicu Donjem biti zatvoren. Omirović ističe da je ovo veoma težak period, te da predstoji još niz aktivnosti koje je potrebno završiti da bi mještani imali bakteriološki i hemijski ispravnu vodu.